Moje ime je Josipa Peršun, hrvatska sam reprezentativka u skvošu, dođite probajte. Možda kod nas nikada neće imati status nogometa ili košarke, no ovaj sve popularniji sport kojim se masovno bave poslovni ljudi, ugledni magazin Forbes svojedobno je proglasio najzdravijim na svijetu. Riječ je dakako o skvošu, a upravo je u toj disciplini Hrvatska koncem travnja još jednom bila sjajan domaćin jedne međunarodne manifestacije. Naime, u zagrebačkom skvoš centru održano je Europsko prvenstvo divizije 3. U najnižem rangu ovog sporta na starom kontinentu borilo se 9 muških i 6 ženskih reprezentacija. Natjecali su se za medalje i odlazak stepenicu više, to jest u diviziju 2. To su mogli ostvariti samo po dvije najbolje plasirane selekcije u obje konkurencije, a kako među dečkima, tako i curama nastupale su i naše skvoš zvijezde. Od prvog dana četverodnevnog turnira naši su se predstavnici borili za plasman, no na kraju su se i jedni i drugi morali zadovoljiti 5. mjesto. Dečke su u borbi za polufinale zaustavili Poljaci, a odnemogla je i ozljeda najboljeg igrača Manuela Fistonića. Dečki su upravo odigrali meč za 5. mjesto protiv Gibraltara koji su dobili s 3-1. Sad, da li je to uspjeh, neuspjeh, očekivali smo iskreno više, ali u ključnom trenutku drugi dan ozlijedio nam se naš najbolji igrač i nismo uspjeli pobijediti Poljsku u izravnoj borbi za polufinale, a polufinale je nosilo meč koji bi nam osigurao drugu diviziju. Ipak Galeković je uvjeren da se za budućnost ne treba brinuti. Skvoš je kod nas relativno mlad sport u odnosu na druge države. Napredujemo iz godine u godinu. Amatera ima popriličan broj koji igraju, ali nažalost nemamo još pravih profesionalnih igrača. Imamo dva jako nadarena juniora. Jedan je Martin Kegel koji je igrao za našu reprezentaciju ovdje i drugi je Roko Vončina koji tek ima 14 godina i koji je velika perspektiva hrvatskog skvoša. Trenutno su obojica u top 10 europskih igrača u svojim kategorijama. Martin igra u kategoriji do 17 godina, a Roko igra u kategoriji do 15 godina. Spomenuti Martin Kegel ponudio nam je svoje viđenje netom završenog prvenstva divizije 3. Svi su zadovoljni na neki način, zbog toga što smo stvarno dobili jedan od najtežih ždrijebova. Da smo možda bili u drugoj skupini, prošli i bolje i kvalificirali se u drugu diviziju, ali bit će bolje sljedeće godine i bitno da smo zadržali 5. mjesto kako bi nam bio lakši ždrijeb sljedeće godine. A nastup naših prokomentirao je i glavni pokretač cijele skvoš priče u Hrvatskoj, predsjednik Saveza Vedran Režić. Malo su nas ozljede unazadile, ali eto, borimo se, tu smo negdje u muškarcima u zlatnoj sredini, žene su malo ispod zlatne sredine, ali u neku ruku bih rekao da je to hrvatska realnost. Radi se puno sa juniorima, od sljedeće godine reprezentaciju ćemo još više pomladiti, staviti dodatnog juniora u reprezentaciju i vjerujem da će rezultati biti još bolji. Djevojke nisu bile tužne, unatoč izostanku iz borbe za medalje, jer dale su sve od sebe. Zadovoljno sam, očekivano na neki način. Moglo je malo bolje, ali zapravo očekivano. Po mom nekom mišljenju cilj bi bio nastaviti se natjecati na ovakvom tipu natjecanja, da jednog dana kada dođu mlade snage ipak imamo određeno iskustvo koje ćemo im prenijeti. Kakav je bio Josipin učinak? Ja sam odigrala 4 meča, ukupno 2 dobila, 2 izgubila, zadovoljna, 50-50. I kako se uopće počela baviti skvošem? Pa bavim se njima od 3. godine faksa, znači to bi bilo nekakvih 7-8 godina. Kao mala sam se bavila tenisom, iz različitih razloga sam morala prestati i na fakultetu nam je zapravo Vedran Režić, znači naš predsjednik Hrvatskog skvoš saveza iz Zagrebačkog, prezentirao skvoš, tad smo se s njim upoznali i nekolicina nas ga je odlučila početi igrati. I svidio nam se i evo nas.
Prije završnih mečeva u obje konkurencije potražili smo mišljenje uvažene gošće koja je na čelu Europske squash federacije. Jučerašnji meč Šveđanki i Mađarica bio je zapravo finale ženskog turnira. Najbolji meč i najizbudljiviji. Dobile su ga Mađarice, pa mislim da će njima pripasti pobjeda na ženskom turniru koji se igrao kao jednokružna skupina. U muškom će se finalu sresti Poljaci i Mađari. Smatram da su Mađari mali favoriti u tom meču, no vidjet ćemo tko će pobijediti. Biće to neizvjestan meč. Wooldridge je na kraju sve dobro predvidjela. Mađarice su u posljednjem meču svladale Hrvatsku i potvrdile zlatnu medalju, te su se zajedno sa srebrnim Šveđankama plasirale u diviziju 2. U muškom natjecanju gledali smo spomenuti finalni meč Mađara i Poljaka, a naši su sjeverni susjedi potvrdili ulogu favorita i slavili s 4:0. Mislim da su svi dali sve od sebe i jako sam ponosna na našu momčad. To su zaista čvrste djevojke i drago mi je što smo bile ovdje. I always liked racket sports. Oduvijek sam voljela sportove s reketom. Moj očuh igrao squash, onako iz hobija. Jednom je odveo i mene da probam i svidjelo mi se. Then I liked it. We were playing against Poland in the final. We have already met during the Igrali smo s Poljacima u finalu s kojima smo već igrali u skupini gdje je završilo 2:2, pa smo znali što nas čeka. Znali smo koji će biti naši protivnici. No Poljaci su ipak nešto mijenjali za finalni meč, a to se pokazalo dobrim za nas. To je presudilo i omogućilo nam da pobjedimo s 4:0. Osjećaj je prekrasan. Bilo je zaista jako dobro. Poljacima je za utjehu ostalo srebro i plasman u viši rang, a spomenimo i da su bronce osvojili Ukrajinke te Maltežan. Ono što je možda i najbitnije je da je Zagreb organizacijski ispit položio s odličnim. Ja osobno sam izuzetno zadovoljan, ali u ovoj priči naravno da su najbitniji igrači i ljudi koji su došli na Europsko prvenstvo. Po njihovim reakcijama, po pohvalama koje već dobivamo, mogu reći da su svi izuzetno zadovoljni. Centar je divan, osjeća se jedna domaća atmosfera, smještaj, hrana je uvijek najbitnija, izuzetno dobra, tako da nemamo nikakve primjedbe i svi pitaju kada ćemo ponovo nešto organizirati. Organizacija je stvarno vrhunska, svi igrači, treneri i ostalo osoblje koje je došlo iz Europske squash federacije su jako zadovoljni cjelokupnim događanjem, prvenstveno našim klubom, smještajem i svim ostalim što smo im pružili da bi im pokazali Zagreb, da bi malo poznali Hrvatsku. Uz sve pohvale organizaciji samog turnira, Zina Wooldridge oduševljena je i hrvatskom metropolom. Ovo je bio moj prvi posjet Hrvatskoj, naravno time i Zagrebu. I imali smo jučer razgledavanje grada s vodičem. Zagreb je zaista prekrasan i sigurno ću se vratiti i posjetiti ga još koji put. Reakcije na Europsko prvenstvo su dakle, čuli ste, sjajne i posebno veseli da se i Hrvatska sve više upoznaje s ovim sjajnim sportom. A nas je još zanimalo i koje su nacije vodeće u svijetu. 2 ili 3 nacije koje su trenutno u samom vrhu su Engleska, Egipat i vjerojatno Francuska. To su 3 vodeće nacije, ali tu je negdje i Australija. No prva trojka je Engleska, Egipat i Francuska, barem u muškoj konkurenciji. Kod žena su tu opet Egipat i Engleska, a nakon toga slijedi doista izjednačena skupina reprezentacija. No Indija se recimo polako primiče samom vrhu. A u osnove squasha uputio nas je simpatični Martin, velika hrvatska nada u ovom sportu. Znači da squashom treba reket, ovako izgleda reket. Specifičan jer je samo takav reket za squash, nije isti koji kod tenisa i badmintona, teži je nego u badmintona, ali veći nego kod tenisa. Ovo je loptica. Loptica je vrlo mala i treba se zagrijati kako bi se više odbijala i kako bi se bolje igralo. Treba vam teren, ovo je teren. Stražni zid je najčešće od stakla, zbog toga da bi ljudi mogli gledati, a ostala 3 zida su zidovi. Bitno je da loptica uvijek mora dotaknuti prednji zid i da vam ne smije da popasti. Eto, sada sve znate. Predlažemo i vama da dođete i oprobate se u squashu koji nas je tako lijepo predstavio stranim sportskim gostima. Vjerujte nam, nećete požaliti, a preporuka stiže i od ugledne gošće, gospođe Wooldridge. My name is Zina Wooldridge and I am president of European Squash Federation. And I would encourage you all to play squash because it's a fast and vibrant and very social sport, and it's probably the best sport to give you all-round fitness. Collision course, I am a satellite. I'm out of control. I'm a sex machine ready to reload like an atom bomb. About to explode.
supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time.